Danas u crkvi slavimo blaženu djevicu Mariju, majku crkve. Dakle, odmah neposredno nakon silaska Duha Svetoga, sutradan danas slavimo i Gospin blagdan, onu koju mi častimo kao majku crkve. I zbog toga su nam dana dva važna čitanja. Jedno je s početka Biblije, drugo je s konca Ivanova evanđelja. I oba su nam važna i tiču se svakog od nas. Kad god se susrećemo sa ovim arhaičnim prvim tekstovima na prvim stranicama Biblije, mi naravno znamo da ne idemo u povijesti, da ne gledamo što se dogodilo, jer nitko nije bio prisutan pa opisivao što se događa. Mi gledamo što je to u početku. Kad kažem u početku, mislim što je to u temelju. Ili jednostavnije, kakvi smo mi to ljudi? Što se to s nama događa kad smo u odnosu s Bogom? Kako Bog ulazi u odnos prema nama? Dakle, nije riječ samo i jedino o tom što se dogodilo s Adamom i Evom, riječ je o tom što se događa s nama danas u našem životu. To je dosta važno budući da mi prilično dobro razumijemo da dolazak u crkvu nije neka površna priča, da dolazeći pred Gospodina mi ne dolazimo sa nekim banalnim pitanjima, nego sa onim što je u dnu našeg bića, u dnu naše opstojnosti. Ovdje se uvijek iznova susrećemo s tim tko smo mi to, zašto smo ovdje, koja je naša svrha, kamo idemo. Ili da to odmah prevedemo iz prve rečenice ovog kratkog odlomka, sa Božjim pitanjem koje je potpuno jednostavno, ali pogađa u srž. Gdje si? Tako počinje ovaj odlomak koji opisuje što se dogodilo s Adamom i Evom nakon grijeha. Bog je, kako kaže ovaj tekst iz knjige Postanka, inače imao običaj susretati se sa tim prvim parom u zemaljskom vrtu. I on se pojavi u vrtu i kaže, gdje si? I odgovor Adamov je vrlo zanimljiv. Čuo sam tvoj glas u vrtu, ali se pobojah jer sam gol pa se sakrih. Dakle, on je čuo da je Bog tu i pobjegao od njega. To se događa ljudima, mnogima. To se dogodilo meni, to se dogodilo možda i vama. Kad čovjek upadne u grijeh, kad učini nešto što zna da mu je zabranjeno, da ne smije, da Bog to ne želi, prva stvar je da se srami, da to ne želi da se zna, da sakrije. To je nama toliko duboko da to se pojavljuje čak i tamo gdje nema nekog velikog jasnog, velike jasnoće o tom što je grijeh. To se pojavljuje kad god se dogodi nešto što nam je mučno, što nam je nelagodno. Sjećate kad ste bili djeca, pa učili voziti biciklo, pa onda se odvažite otići 15 metara od kuće i padnete. Prva stvar nije jesam li razbio nogu, nego jel me ko vidio. Tako, ne želim da me netko vidi, da mi se nasmije, želim to sakriti. To se dogodilo i prvom čovjeku nakon grijeha. Želi se sakriti. Ali on je precizniji od nas. On točno kaže zašto se sagrijeva. Zbog dvije stvari. Pobojao sam se. Puno ljudi bježi od Boga zato što se boji Boga. Jedan dobar dio ljudi koji ne dolaze Bogu, ne dolaze na misu, to čine zato što se boje Boga. Između njih i Boga stoji nešto čega se oni srame i nešto što ne mogu prevaliti preko i onda radije ne dolaze nego li da se susretnu s onim što ih opterećuje. Mi znamo da ima barem dvije vrste ljudi, grubo rečeno, jednih koji vjeruju u Bogu i drugih koji vjeruju u ništavilu. Ovi koji vjeruju u Bogu ne mogu biti mirni ako nose u sebi krivnju, grijeh, moraju izići na kraj s time, jer ako Boga ima, onda ima posljedica u mojem životu, onda
nakon smrti ima drugi život, ako nakon smrti ima sud, onda ću doći pred Boga, onda će mi on kazati što je to bilo, onda ja moram odgovarati, on će reći gdje si? Ja te tražim na jednom mjestu, tebe nema, kamo si dospio? Što si radio u životu da si došao tu? Kamo si išao? To će me dočekati. Ima drugih ljudi koji se toga boje. I oni kažu, mi ćemo radije vjerovati u ništa. Radije ćemo vjerovati da kad umremo nema ništa. Jer je to nama lakše. Ako umrem, nema ništa. Neće biti nikoga da me pita kamo si išao, gdje si došao, kako si radio te stvari, zašto si činio te stvari. Nema ništa, nema pitanja, nema odgovornosti, lakše mi je. Oni među vama koji se sjećaju jugoslavenskog društva, sjećaju se da su nam vjernicima govorili, nevjernici koji ne vjeruju u Boga, da je religija opijum za narod. Opijum, drugim riječima, oni koji vjeruju, oni su kao malo uzeli drogu neku, pa onda misle spasit će se nakon smrti pa će im biti nešto lakše. Toga nema, a onima je to opijum. Oni je to malo se drogiraju vjerom, pa tako nekako lakše podnose patnju. Mi smo skopčali zapravo da je vjera uništa, veća droga, veći opijum. Zato što ja moram svoju savjest, svoju svijest utopiti u neki opijum da ne vidim svoje zlo. Da sebe uvjerim, neće me niko nikad pitati zašto sam to činio. Prva riječ je ovdje gdje si. I to će nas dočekati. Mi vjerovali u Boga ili mi vjerovali uništavilo. Dočekat će nas. Kamo si došao svojim životom? Bog ti je dao život, dao ti ga u ovoj zemlji, u ovom vremenu, u ovom jeziku, dao ti ga da nešto napraviš od njega. Možda se ti u svom životu osjećao da možeš neke važne stvari napraviti, da možeš činiti dobro. Jednog dana otkriješ gdje sam ja to došao? Kamo me život odveo? Ja sam susreo puno ljudi koji su u jednom trenutku u životu rekli, joj, pa ja 40 godina tumaram. Kamo to vodi? Neću nigdje doći. Gdje si? Kaže Adam, čuo sam te, pobojao sam se. Između Adama i Boga se smjestio strah. I mi znamo da je to jedna od najtežih stvari. I mi znamo kad god se mi bojimo Boga, da onda ne vidimo dobro. Znate kako se ono u hrvatskom kaže, strah, u strahu su velike oči. Kad su u strahu velike oči, ne znači da strah vidi bolje. Strah vidi iskrivljeno, vidi povećano. Tko je u strahu pred Bogom, misli Bog će me osuditi. Misli ja ništa ne vrijedim. Misli bolje mi je pobjeći od toga nego da se susretnem s njim i sve je krivo. Niti je Bogu stalo do toga da te on osudi, niti si ti nevrijedan. Tvoj strah iskrivljuje pogled i na tebe, i na zemlju, i na druge ljude, i na Boga. Drugo što Adam kaže, otkrio sam da sam gol. Gol sam. Kako ću ti predoći? Najzanimljivije je da je Adam bio i prije gol. I to mu nije smetalo. To je vrlo arhaična slika koja kaže kad čovjek učini nešto loše, kad se srami samog sebe, onda ne voli sebe i ne voli da se to vidi. Ne može biti takav kakav je pred drugima. Skriva se. Naša golotinja je naša krhkost, naša slabost, naši grijesi, naši promašaj. I mi to skrivamo, ne damo da se to vidi. I kaže mu Bog, tko ti otkri da si gol? Jer prije si bio gol i nije ti smetalo. Sad si gol i sad ti smeta. Što to znači? To znači kad se dogodi da čovjek sagriješi, da se između njega i Boga naruši neposrednost. I znate da možete biti takvi kakvi jeste, goli, samo pred nekim tko vas apsolutno voli.
Zato je ljubav mjesto gdje dvoje ljudi mogu biti goli bez srama, bez stida. Zato je odnos s Bogom mjesto na kojem ja mogu biti potpuno takav kakav jesam, bez srama, bez stida. Ali kad se između mene i Boga smjesti strah, onda se ja sramim svoje golotinje, toga što jesam, i iskrivim sliku o Bogu. To je kao kad se dvoje ljudi voli, pa mogu biti goli jedno pred drugim, a onda nakon 10 godina se posvađaju, pa ne mogu se ni blizu vidjeti. A kamo da stoje jedni pred drugim onakvi kakvi jesu. Nas ljubav oslobađa ove muke tog kakvi smo. A strah nas stavlja u okove u kojima nismo slobodni nositi to što jesmo. To Biblija govori jednostavnom slikom. Ako postoji ljubav između tebe i Boga, ne bojiš se svoje golotinje. Možeš reći kakav si, možeš doći pred njega, znaš da te voli, znaš da nisi odbačen. Ali ako ti upadneš u strah, onda ne vidiš Boga na dobar način, bojiš ga se, bježiš od njega i skrivaš se. I sada ovaj tekst opisuje nešto fascinantno, to je kako se mi ljudi ponašamo kad nas se uhvati u grijehu. Kad nas se uhvati da smo nešto loše napravili. Kad nas drugi otkriju, kad smo razotkriveni. Kao što je Adam pred Bogom razotkriven. Jer mu Bog u jednoj rečenici kaže, tko ti je rekao da si gol, da nisi jeo sa stabla s kojeg sam ti zabranio. To je jedini način da ti vidiš da si gol. To je bilo zabranjeno, to si prekršio i ti sad se drugčije ponašaš. Ali Adam neće reći u pravu si. Ne, Bože, sačuvaj. Ko kad vi uhvatite dijete da nešto napravi, da razbije čašu, pitate, a ko je to razbio? Nisam ja. Pa kako je se razbila? Sama. To znate kako to ide. Je tako? Ili ona tamo mačka skočila, ili prijatelj je tu bio. Što mi radimo? To djeca spontano rade, isto kao i Adam. Kad nas neko uhvati da smo krivi, mi kaže, nisam ja, drugi je. Zašto to radimo? Zato što je krivnju teško nositi, onaj ko vrući krompir, ne možeš je nositi, ja ne mogu reći, je, ja sam kriv, to je teško. Nego, prva stvar je, nisam ja. Ko je? Kogod to je? Svejedno, samo baci taj krompir nekom drugom. I gledajte što Adam kaže. Žena koju si mi dao, od tad do dana današnjega, muškarcu je najlakše reći da mu je kriva žena. To je najlakše. U ispovijedi kažu nama naši muževi, velečasni, psova sam, ali ne bi da me nije žena natjerala. I tako redom. Uvijek je žena kriva. Žena, je li to tako? Vi ste dežurni za krivnju, je li tako? Njima je puno lakše kad ono kažu da ste vi krivi. Vi znate da to nije tako. Onda uzmete krivnju na sebe. Ako možete, neko vrijeme, a onda jednom vrijeme dođe, pa dosta, pa ne možeš. I Adam baci krivnju na ženu. Kaže, žena, ali ona dodaje još nešto. Koju si mi ti dao? Sam ja kriv. Ona i ti, ne ja. Ti si mi je dao. Treba se znati što mi daješ. Ako si mi je ti dao, više se ti kriv nego ja. To je Adamu stav. Ali pred Bogom nije lako ostati skriven tako. Mi pokušavamo pa kažemo, ti si, žena je i na koncu kaže, a je, onda sam jeo. Tek iz trećeg puta priznaje. To nije lako priznati. Jedan dio ljudi nije u stanju doći na ispovijed i priznati svoje grijehe, jer između tog ima prebacivanja krivnje. Nikako uzeti krivnju na sebe. Mi svećenici smo istrenirani slušajući ispovijedi i mi znamo točno kad je netko sazrio za ispovijed. Kad kaže, psovao sam, to nije bilo dobro, žao mi je, neću više. To je savršena formula. To je loše bilo, ja se kajem, neću više. Ali kad neko kaže, ukrao sam, ali znate, svi kradu. Do čim počne formula, ali mi znamo, on nije zreo. On prebacuje krivnju s drugi. Nisam samo ja, svi kradu, pa ako svi kradu, nije niko krao, ili svi smo isti, pa nisam ja drugčiji i tako redu. Pa puno izgovora. Onda Bog pita ženu.
A ona kod je naučila od svog muža. Šta ste učinila? Nisam ja zmija. Ona me prevarila. I ona prebacuje lopticu. Drugim riječima, ovdje se pojavljuje mehanizam kojega mi poznajemo u svojem životu, da čovjek ne može na sebe nositi odgovornost i ne može nositi krivnju, nego je prebacuje na drugoga. To je razlog zašto mi mučimo jedne druge. To je razlog zašto mi uništavamo živote jedni drugima. Kad god netko u obitelji kaže da nije tebe bilo, moj bi život bio sjajan, kud sam na te naišao, da se ti nisi rodila, tamo bi... Kogod tako govori, on prebacuje osjećaj krivnje na drugoga i to može biti ubitačno. Ako vi djetetu kažete da je ono krivo što se rodilo, dijete će biti izluđeno cijeli život. To mi radimo, ne misleći, zato što nam je teško nositi krivnju, pa je prebacujemo. To se zna odavno, to znamo mi iz Biblije, to su i Grci znali davno, jer je to jedan od najvećih ljudskih problema, kako se nositi sa svojom krivnjom. Zato što su vam grčki filozofi govorili, ima 2500 godina. Svatko tko misli da mu je netko drugi kriv za njegov život, još nije sazreo kao čovjek. Sve dotle, dok ti ne kažeš, ja imam ovakav život, imam ovo tijelo, imam ove sposobnosti, imam život u ovom mjestu, kao da sam ja to birao. Sve dotle, dok ti ne prihvatiš to što ti jesi, sa svim što jesi, nešto dobro, nešto krupnoga nije dobro u tvom životu. Dovoljno je da jednu stvar kažeš da je neko drugi kriv i već imaš kaos. Ti kažeš, e, da su me moje roditelje rodile negdje drugo, države bilo bi bolje. Ti nisi zreo kao čovjek jer su drugi krivi. Ako ti kažeš, meni ne ide dobro jer premijer donio tu odluku, ti nisi u redu jer ti je drugi kriv. I tako redom. Ljudi okrivljuju sve i svakoga do Boga samoga, najviše Boga. Znate, kad se dogodi neka muka, onda, šta si mi tu napravio? Zašto mene? Kao da Bog samo šalje nevolje od ozgo i udara nas njima. Ništa ne razumijemo. I mislimo da on kriv, vičemo na njega. To je mehanizam. I treba se izboriti protiv njega. Jer moj život nije manipulacija ni Boga, ni zmije, ni žene. Ja sam u svom životu odgovoran za svoj život. I to uvelike. E, ovaj tekst se nastavlja tako da će onda Bog izreći presudu zmiji, koja ovdje predstavlja zlo koje se uvuklo u stvorenje. I to zlo ostaje do konca, jer ćete vidjeti da u toj presudi kaže se mogući Bog neprijateljstvo, ja zamećem između tebe i žene, između roda tvojega i roda njezina, dva roda. On, rod njezin, i znamo da je on taj rod Isus, i ovo je zapravo to takozvano protoevanđelje, prvi navještaj da će doći netko tko će zmiji satirati glavu, a zmija će sa svojim rodom vrebati petu svima onima koji spadaju u rod žene. I sad, ovaj tekst koji smo mi čuli, njemu fali pet stihova. To je preskočeno, činilo se crkvi da je to predugo za večeras. Koji se doma pogledajte tamo treću glavu od 9 do 20, pa ćete vidjeti da ona dolazi presuda ženi, gdje joj Bog više manje kaže, u mukama ćeš rađat, to je jedna tvoja muka. Druga muka je, žudnja će te tjerat mužu. To se mi čini jako važnim, to je obilježje žene. Žena ništa tako ne želi kao da je netko vidi da mu se ona svidi. To je najveća, kako da kažem, žudnja u ženi. Da je čovjek koga ona voli, vidi i da se raduje što je vidi i da on bude sretan što je ona takva. Ta žudnja će te tjerati da čuje što on misli o tebi. Zato je ženama teško jer jedva čuju od muškaraca što oni misle o njoj. To ponekad ono u početku točno kažu što misli kako je vole, onda zanijeme, onda ženama muka. I to je to što kaže ovdje, tjerat će te mužu, ali on će gospodariti nad tobom.
To je muka koja izlazi u odnosu. Dakle, taj grijeh je narušio odnos muškarca i žene. A onda izriče sud muškarcu i kaže, ti ćeš raditi i mučit ćeš se i uznoju svome ćeš jesti kruh svoj. I drugu stvar mu kaže, iz praha si nastao, u prah ćeš se vratiti. To je ono što je Bog na početku rekao, ako budeš jeo s tog stabla, umrijet ćeš. I sad mu to kaže. I Adam prvi put kopča da je on smrtno biće. I on sad osjeća što znači biti gol. Znači biti izložen i da može umrijeti. Znači da on nije vječno biće. Znači da je on izložen smrti. I sad se događa nešto fascinantno. Nešto što Adam do sad nije vidio. On je do sad, sjećate se kako je u drugom tom izvještaju Jahve vidio da nije dobro da bude čovjek sam, pa mu stvorio ženu, pa on se oduševio kad je vidio Evu, bio je fasciniran, kakvo je to biće, bilo je isto. Isto i različito je, dobio je pomoć kao on, jer njemu nije bilo lako. On je bio stvoren jedini koji ima um, koji ima jezik i sva druga bića. I onda kaže Sveto pismo, Bog mu je preveo ispred njega sva bića, koze, magarce, žirafe, slonove i sve, i dao mu da im on daje imena. I Adam sve to daje ime, jednom, drugom, tiš bi zmija, tiš bi žaba, tiš bi muha, sve im to dao ime. I nakon toga nema nikoga ko njemu ravan. Ima Boga iznad sebe, ima životinje ispod sebe, ali tu gdje je on, ravan njemu, nema nikoga. Kaže, Bog nije dobro. Jadni čovjek sam. Ajde da mu napravi nekoga koji isti kao on, a drugčiji. Isti da mu bude pomoć i drugčiji da može živjeti s njime, da ima privlačnost, da bude i napravi mu ženu. I on bude oduševljen. Ali ono što nema pojma što je žena. On je sad ženu okrivio da ga je prevarila. To je sve što on zna o ženi. To dana današnjega neće on sve naučiti. To je jasno. Ima tu škole i viška i to nije lako naučiti. Ali sad će otkriti nešto jako važno. A to je, sad je skopčao da je smrtan. I da jedini način da on prevlada smrt je da dobije nekoga tko je isti kao on, a drugčiji. Da dobije dijete. Ali on to ne može sam. I on skopča ova ovdje. Ona meni može roditi dijete. I tad se mijenja njegov odnos prema ženi i kaže, čovjek nadjene ime svojoj ženi Eva. Do sad nije imala imena. Do sad je bila žena. Sad jedan put je dragocjena. Sad je osoba. Sad treba ime. I on joj da ime Eva, i to iz razloga jer je majka svim živima. On je skopčao, ja jesam smrtan, ali prevladati smrtnu opasnost mogu samo s tom ovdje, s Evom, da iza nas dođe generacija koja će prenositi život dalje. I to je Adamu fascinantno. I on gleda u nju i sad kaže, Eva. I prva stvar koju će kasnije Biblija reći, da će je upoznati i dobiti sina. To je čudo. Otkrio Evu. Ali nije to sve. On je sad, kad je skopčao da je njegova žena osoba, otkrio da je on osoba. Da i on ima ime. Da on ima svoju priču. I sad otkriva i da je Bog osoba. Sad se prvi put u blizini smrti otkriva dragocjenost osobe koja može nestati, koja može umrijeti, ali koja može dati život, koja može prenijeti život. Eva, jer je majka svim živima. I moja mater. I tvoja. Ti si Evino dite. Makar ti to ne znala. U tebi kola njezina krv. U tebi kola i njezina slabost da te privari zmija i njezina žudnja za mužem i njezina sposobnost da da život. Sve kola u tebi.
kao što u mene kola Adam i u svim ovdje muškarcima, i to da nam je potreban netko jednak, i to da ćemo na njega prebaciti najprije svu svoju krivnju, i to da ga onda otkrijemo kao osobu, i to da onda hoćemo generaciju. To sve kola u nama, to je priča o nama. To nije samo Adamu i Evi. I to nam je dano da razumijemo što se dogodilo pod križem. Puno kasnije. Isus je razapet, malo prije nego li će umrijeti, od ozgo vidi ljude koje voli. I to učenik koji to piše naziva sam sebe, kad Isus vidje majku i kranje učenika koga je ljubio. Nikad ne kaže kad je vidio mene ili kad je vidio Ivana, nego kad je vidio učenika koga je ljubio. Jer je pisac ovog evanđelja skopčao najvažnija stvar u mom životu, od svega što sam saznao, skopčao, vidio, iskusio je to da on mene voli. To je najvažnije. I onda Isus vidio dozgo više ljudi, ali ovo dvoje koje jako voli, majku i učenika koga voli, i oni su tu, blizu su njega, nepovezani. Svak za sebe stoji. Zadnja stvar koju Isus čini da im kaže, ej, majko, otvori oči. To je tvoj sin. Kaže njemu, ej, otvori oči. To ti je majka. Ti možeš otvoriti oči kao što je Adam otvorio oči pred Evom i vidio ne samo ženu, nego Evu. Ne samo da vidiš tu neku ženu, nego to je tvoja majka. Ne samo da vidiš neko dijete, nego to je tvoj sin. I mi osjećamo da se tu događa novo stvorenje. Sad će svi oni koji pripadaju u crkvi biti učeni koga je Isus ljubio i koji imaju oči da vide da je njegova majka njihova majka. To je čudesno. Zato su mi djeca i Evina i Marijina. Majka je svih živih Eva. Majka svih onih koji su u crkvi je Marija, Gospa. A ona kaže da je majka svih onih koji još nisu upoznali očevu ljubav. Dakle, i onih koji ne pripadaju crkvi, a koji bi, kad bi upoznali Božju ljubav, pripadali u istoj crkvi. Ona je njihova majka. Ova dva teksta su nam dana da se susretnemo sa sobom, da otkrijemo kakav je naš odnos s Bogom. To dođemo u kući i pitam se, a gdje sam ja? Ako meni dođe ovo prvo Božje pitanje iz Biblije uopće, gdje si? Što ću ja reći? Mare, gdje si? Petre, gdje si? Dokle se stiga? Ako ti kažeš, ne znam ni kud sam pošao, kako ćeš reći dokle se stiga? Ako ti kreneš nekim putem i ne znaš kamo ćeš, uzalud pitanje dokle se stigao. Ako ti kažeš da iz Šibenika ideš u Split, pa ja kažem dokle se stiga, ti kažeš do Vodica, ne do Vodica, nego do Brodarice, ja znam da nisi daleko stigao. Ili kažeš do Trogira, znam da si puno dalje stigao. Jer ti znaš odakle si krenio i kamo ideš. Ali ako ti ne znaš zašto si ovdje, ako ne znaš kamo ideš, ako ne znaš kud tvoj život ide, kada neko pita gdje si, dokle si stigao, nema odgovora. Zato je važno susresti se s ovim tekstom, jer oni nas tjeraju da se susretnemo s tim gdje smo, kamo smo usmjereni, kamo idemo, dokle smo stigli. I naravno, u toj slici gdje si, kamo ideš, možda je najvažnije da skopčamo je li pravac kojim idem ispravan. To je najvažnije. Ako ti hoćeš ići u Split, već to što se okreneš prema Splitu je veliko. Ali ako ti grabiš svim koracima prema Rijeci, ti ideš u krivo. Što brže to gore. Što ideš brže, to ideš dalje. Otići od cilja. Zato je za nas važno kamo smo okrenuti, kamo idemo, što hoćemo od života. Evo, s tim pitanjima koje nam Biblija nameće se susrećemo u liturgiji i s njima ćemo krenuti dalje u život, dao Bog da otkrijemo zašto smo ovdje, kamo smo okrenuti i kako možemo otkriti da je to Bog koji
ne želi da živimo u strahu, nego nas traži kad smo izgubljeni. Kad sagriješimo, prva stvar koju Bog radi je traži nas. Jer njemu nije do toga da smo izgubljeni. Njemu je do toga da komunicira s nama, da budemo u njegovoj blizini. Ja dao Bog da ga pustimo kad čujemo njegov glas, gdje si. Amen.